Dobrodošli na kanal Kvantnium, kanal koji se bavi alternativnim razmišljanjem i duhovnošću. Sadana je sanskritski izraz koji se koristi za svakodnevnu duhovnu praksu. Sadana predstavlja disciplinirano predavanje ega u kojem vježbač svakodnevno koristi alate poput asane, pranajame, meditacije i pjevanja. Sve što se prakticira sa sviješću, disciplinom i namjerom duhovnog rasta može se smatrati sadanom, ali to se mora prakticirati sam i za dobrobit pojedinca. Kao takva ne mora biti fizička aktivnost. Čak je i svakodnevno proučavanje duhovnih spisa ili videomaterijala ili bavljenje bilo kojim oblikom kreativnog rada, i to je oblik sadane. Sadana je također sredstvo za uspostavljanje ritualne veze sa Bogom ili univerzalnom energijom. Potiče vježbača poznatog kao sadaka da koristi samo disciplinu kako bi postigao moć nad egom i održao vezu sa univerzalnim jedinstvom. Redovnom svakodnevnom praksom praktikant neprestano usklađuje svoje unutrašnje ja, polako napredujući prema krajnjem izrazu svijesti, poznatom kao samadhi. Izraz sadana dolazi od sanskrtskog korijena sadu, što znači idite ravno do cilja. Rutinska primjena uma, tijela i duha u potrazi za duhovnim ciljem najprirodniji je i najefikasniji način da se preda ego, pronađe olakšanje od patnje i postigne mir. Iz tog razloga sadana je kamen temeljac discipline joge. Joga nudi veliki broj alata u tu svrhu, od fizičkih vježbi poput asana, položaj i pranajama, tehnika disanja, do introspektivnih aplikacija poput svadajaje, samostalnog učenja i meditacije. Sa namjerom, svjesnošću, disciplinom i svakodnevnom praksom gotovo se sve može smatrati sadanom. Prilikom formuliranja vlastite sadane važno je odabrati prakse koje vam odgovaraju kako bi vam pružile najbolje uvjete da sa lakoćom ostanete predani. Može biti korisno povremeno mijenjati prakse koje se koriste za sadanu kako vježba ne bi postala automatizirana ili obavezna rutina. Drevni hinduistički i budistički tekstovi poput sadana male nude prijedloge za stotine sadana praksi osmišljeni za različite rezultate. Disciplina je vjerovatno najvažniji aspekt sadane, pa pomaže vježbati svaki dan u isto vrijeme. Iako je sadana usredočena na krajnji duhovni cilj, samu praksu treba sprovoditi bez ikakvog posebnog cilja na umu. Sadanu treba prakticirati radi održavanja prakse i kao sredstvo za njegovanje discipline. Usmjeravanje uma na cilj tokom sadane donijet će ego u praksu, a ne osjećaj predaje koji je potreban. I svi oni koji su do ovoga dijela stigli, a već se nisu subscribe-ovali na ovaj kanal, vrijeme je to sada da uradite i tako podržite moj daljnji rad. Puno hvala na pažnji i do idućeg videa. Veliki pozdrav!